Kod planinarenja sigurnost je na prvome mjestu, jer opasnosti vrebaju na svakom koraku. Nedovoljna fizička kondicija, pogrešne procjene, umor, mrak, panika, odroni kamenja i vremenske neprilike samo su neke od opasnosti s kojima se planinari susreću. Stoga je uputno prije samog planinarenja upoznati se sa znakovima i brojevima za poziv u pomoć, te obavijestiti obitelj, prijatelje ili pak domara u planinarskom domu o svojemu planu kretanja. Kada se pobrinete za svoju sigurnost, uživanje u planinarenju i svježem zraku donosi mnogo dobrih stvari za zdravlje organizma. Uz to planinarenje donosi i određena pravila ponašanja, kojih bi se svi trebali pridržavati. Tako primjerice, osnovne planinarske pristojnosti uključuju jasno i glasno pozdravljanje drugih planinara, prilagođavanje tempa hoda najsporijem članu skupine, pravilno korištenje planinarske opreme te čuvanje planinarskih staza i objekata. S druge strane, nikako nije poželjno odvajanje od skupine, bacanje smeća, vikanje ili pak slušanje preglasne glazbe. Ono što je najvažnije jest tolerancija. Uživajte u svježem zraku i ugodnom druženju i pustite druge da učine isto.